Centar za strane jezike, poznatiji kao Vodnikova, ove godine slavi 60. obljetnicu uspješnog rada. Povijest Vodnikove ujedno je i povijest učenja stranih jezika u Hrvatskoj i Srednjoj Europi. Ne samo prva škola u Hrvatskoj, nego danas pod nazivom Svijet jezika i prva škola s akreditacijom Ministarstva znanosti, obrazovanja i športa. Naš uspjeh dugujemo predanom radu naših profesora i njihovoj ljubavi prema ovoj profesiji. I naravno našim vjernim polaznicima koji su prepoznali kvalitetu naših programa. Odabrao sam Vodnikovo zbog kvalitetnih programa koje nudi i sigurno ću nastaviti s učenjem stranih jezika zbog školovanja i budućeg zaposlenja. Učenje stranog jezika u Vodnikovoj otvara mi mogućnost boljeg radnog mjesta jer se stupanj znanja može upisati u radnu knjižicu. Zato, kada birate dobro, odaberite najbolje.